Sve je super i sve je za pet kada si muško i voliš nogomet, kaže jedna pjesma. A mi smo pronašli dva muškarca koji vole nogomet. Ma što vole, igraju ga za pet. Ja sam Marijan Vuka, igrat ću im kozik. Ne, ja sam Marijan Vuka, igrat ću im kozik. Ako se sada pitate tko je od njih dvojice igračenka Osijeka, odgovor je obojica. No ostaje pitanje tko je Marijan Vuka. Ko je Marijan, prvo ja. Desno je njegov brat blizanac Ivica Vuka, koji je, vjerovali ili ne, stariji samo 5 minuta. 21-godišnji blizanci sada su igrači vodeće ekipe nogometnog prvenstva NK Osijeka, a njihov nogometni potencijal zamjećen je još u osnovnoj školi. Naime, na natjecanju škola Osijeka i okolice, pobjedu u osnovnoj školi iz Tenje donijeli su upravo braća Vuka. Za pobjedu od 19-0 bila su dovoljna samo dva strijelca, njih dvojica. Od tada su prošle sve selekcije Osijeka kao i reprezentacije. Kako su stariji i ozbiljniji, kažu trikove zamjene više ne koriste, no zato je u osnovnoj školi bilo svega. Jesmo nekako testovali. Nauči pola on, pola ja, ali ja ne naučim, ja dobijem dobru ocjenu. On meni sve kaže, ja onda nisam ne naučim, onda ja ne znam vratiti. Znači što je dobro i vrata turizam. Dobro. Ozljeda je udaljila Ivicu od igre u prvom timu, no nakon oporavka ponovo će tražiti svoje mjesto među prvih 11. U međuvremenu pitali smo Marijana zašto ne bi pomogao bratu i dopustio mu da igra pod njegovim imenom. Znači, ja bih dao više golova. A slušajte, moj brat blizanac. I to što ti pričaju, ja isto kažem, normalno da svi ljudi govore on je kompletni igrač od mene. On može igrati više mjesta, ja ne mogu ništa igrati osim špice. Ja jedino što znam igrati u špicu je to što mi moj trener kaže da ništa drugo ne znam osim što znam dat gol. Neka tako i ostane. Priča s Ivicom i Marijanom kako god je započeli uvijek završi nogometom. On je njihov život još od malih nogu. Najdraži poklon je nogometna lopta. Što biste bili kad ne biste igrali nogometom? Marijan. Pa, vjerojatno da ne bi bio živ. To mi je jedino najpa. Nogomet i ništa drugo, samo nogomet. Pa ja isto ne znam šta je radio, isto. Ne znam šta, možda bi brata zamijenio da ima deo. Ma nekad? Aj, nema nekad. A ne. Zaraženost nogometom dvojice braća ne treba čuditi, jer je i otac bivši nogometaš koji je nakon ozljede bio i nogometni sudac. Sada je savjetnik svojim sinovima. Obitelj Vuka sada živi u jednosobnom stanu u Osijeku jer im kuća u Tenji još nije obnovljena. Ivica kaže kako cijela obitelj zajedno s prijateljima pomaže i financira njegovu djecu kada se potroši ušteđevina. Mi smo domaćinci, mi smo vezani, mi se volimo, evo moj brat, on živi za njih. On nema dana da ne dođe ovdje, baba je glavni sponzor, baka svaki put po koju kunu daje i to što kaže pomaže, mi smo tako. I dok smo se mi trudili upamtiti tko je kako odjeven da ne bismo zamijenili imena, mama Božica kaže kako nikada nije imala sličnih problema. Još kao male raspoznavala ih je po plaću. Kako su Ivica i Marijan jednojajčani blizanci, njihova je povezanost i međusobna intuicija jaka. To je dan kad je moj Marijan se povredio, kad je tu ložu povredio na utakmici, prije podne je on osjetio da njega zateže loža na treningu, jer on je igra i mu je trening. I mi smo gledali ja i on utakmicu kod kuće, prenos. I on je odmah rekao, mama, pogledaj Marijana, boli isto loža kao mene. Mislim, i to što sam i ja mislila da je to, jer ako boli jednog, boli drugog. Treći brat samo je godinu dana stariji i također se bavi nogometom. No dok su braća igrala u Vukovaru 91. i nije bilo novaca, odlučio raditi u jednom osječkom kafiću. Kako i on neobično sliči blizancima, događalo se da ga gosti kafića pohvale za neki nogometni potez koji je samo pola sata ranije viđen na terenu gradskog vrta. Dođu gosti, normalno na večer. Dobar si gol zabio, dok ja njima objasnim, ne vrijedi više ni objašnjavati. Samo prihvatiš pohvalu? Pa, prihvatim pohvalu i to je to. Obitelj Vuka s pravom možemo reći živi za nogomet, a njihovi sinovi vjeruju kako će uspjeti u nogometnoj karijeri. Vrhunac moje karijere je da
svaku godinu što više da dajem golove i da se da me moj klub prodaje u dođem negdje van igrati u neki vrhunski klub po mogućnosti Liga Petica i ovaj i da zagranem za reprezentaciju Hrvatske. Obujem nešto poput Šukera. A moj sad trenutno razmišljam o tome kako da dobijem priliku, a onda ja vjerujem da ću se dokazati i onda isto tako zajedno, ja mislim, kao braća koja da ja i rat mogu. Iako Marijanu nekada kažu kako samo zna zabijati golove, on tvrdi upravo je to najljepši osjećaj na svijetu. Ne znam, to vam je nešto neopisivo. Kad cijeli istok vaše ime viče i svi vas pozdravljaju i svi vam čestitaju, pošto to je nešto, ne znam, to je rijetko što ko može doživjeti, a to je nešto najbolje, mislim, što nema nešto u nogometu najljepše zabiti gol, nešto drugo. Najdraži mu je hat-trick protiv hrvatskog dragovoljca, a u dosadašnjem dijelu prvenstva dao je ukupno 7 zgoditaka u 4 utakmice, što je bilo dovoljno da osvoji srca osječke kohorte. Da nema boljih navijača u Hrvatskoj. To nam je 12 igrači u gostima i u potkuće i stvarno dečki su... I pokazali su da su najbolji navijači, prvo. Svakim času. Pa će osim biti prvo? Pa ja mislim da tu nema sumnje. Sigurno.